Prvo je stigla s terena Tara Würth. Kakav je osjećaj bio igrati s hrvatskom protivnicom Ivom Primorac? Daj nam neki kratki osvrt o tome. Pa generalno nekako tenis je sport gdje se nažalost susrećemo da igramo sa prijateljicama i mislim, vi kad odete na meč to je nažalost ste protivnice i svako želi pobijediti tako da generalno gledajući nije bio loš meč. Mogu reći da sam malo bolje ušla u prvi set, a drugi set imala sam tu neku prednost pred kraj, ali evo Iva je stvarno dobro igrala. Bili su korektne izmjene i evo, na kraju uspjela sam malo zadržati fokus i eto, dobro je rezultat. Evo, čestitamo na pobjedi, ali uspješ li se dovoljno odmoriti i pripremiti za sljedeće mečeve, obzirom da igraš pojedinačno i parove? Da, zabrala sam iskreno da igram parove, ali ma ne, bit će to ok. Mislim, navikli smo se inače i parove i single, tako da neće biti problem. U četvrtfinalu singla također te čeka hrvatska predstavnica Marčinko ili Lukas. Kako to komentiraš? Pa iskreno, svejedno mi je da li igrala sa nekom iz Hrvatske ili iz drugih zemalja. Fokus je na sebi, fokus je na svojoj igri, dati sve od sebe i to je to. Odlično, želimo ti puno sreće za ostatak turnira. Hvala.